U kamp Kovacine u blizini centra primorskog gradića Cresa može se stići trajektom iz mjesta Brestova u Istri ili iz mjesta Valbiska na otoku Krku. Kamp Kovacine je pravo mjesto za vaš odmor. U sjeni borava i maslina. 23 hektara uređene površine kampa smješteno je direktno uz more. Dobrodošli su i vaši četvoronožni prijatelji. U kampu je dio prostora uređen za ljubitelje naturizma. Mobilne kamp kućice nude sljedeće ugodnosti. Dvije odvojene spavaće sobe za 4 do 6 osoba, kuhinja blaga vaona, vlastita kupaonica tuš WC. U svakoj kućici je posteljina, kuhinsko posuđe i kasa za dragocjenosti, vrtni stol i stolice. Ugodno kao kod kuće u slobodi kampa Kovacine. Tik uz plažu na raspolaganju vam stoji 13 soba sa najmodernijim ugodnostima. Sat televizorom, klima uređajem, minibarom. Na raspolaganju ćete naći 5 modernih i održavanih sanitarnih čvorova, od kojih su 4 opremljena sunčevim kolektorima. Za vašu djecu opremljeno dječje igralište. Dućan prehrambenih proizvoda. Bar slastičarnica tik uz more. Kamp Kovacine nudi sljedeće mogućnosti za zabavu. Beach volley, ping pong, izlete brodom, ronjenje, izlete biciklističkim stazama, arheološke izlete itd. Zabava je odmor na plaži kampa koji je obilježen plavom zastavom, sa koje se pruža prekrasan pogled na Creski zaljev. Za ugodnu enogastronomsku večeru očekuju vas pizzerija i restoran gdje možete kušati mesne i riblje specijalitete mediteranske kuhinje. I za kraj dana osoblje zaduženo za animaciju organizira razne igre i glazbu za velike i male goste. Specijalne ponude kampa Kovacine za cijelu sezonu 2007. godine. Vraća se iznos trajektne karte u jednom smjeru gostima koji rezerviraju boravak od 7 dana. Tko rezervira boravak od 14 dana, vraća mu se trošak trajektne karte u oba smjera. U niskoj sezoni jedan besplatni dan za boravak od 7 dana i dva besplatna dana za boravak od 14 dana. Grad Cres nalazi se u zaljevu dobro zaklonjenom od vjetrova, na zapadnoj obali otoka Cresa. Okružen je zidinama u kojima se nalaze dvoja vrata sa kamenim olucima, što podsjeća na mletački utjecaj.